Na dušni dan u Zavjetnoj crkvi Svete Mati Slobode na Zagrebačkom Jarunu održana je sveta misa za sve poginule, preminule i nestale branitelje Domovinskog rata. Misu je predstavio monsignor Jure Bogdan, vojni biskup Republike Hrvatske. Kao građani Republike Hrvatske, kao oni koji su u domovini koja se zove Hrvatska, osjećali smo svi zajedno 90. godina, kad smo bili ugroženi, kako je to bilo teško, uspostaviti, održati, očuvati, obraniti. Naši branitelji su dali sve i položili su vlastite živote za svoju domovinu. Na nama je obveza u našim mislima, srcima, osjećajima da čuvamo memoriju na njih. Monsignor Bogdan u svojoj je homiliji poslao snažnu poruku nadanja u ljubav i mir i poručio da je život bez vremenskih okvira i ograničenja duboka težnja svakog bića, te da je vjera prožeta sjećanjima na vjerne čuvare naše domovine kroz molitvu za poginule, preminule i nestale branitelje. Ne bismo bili niti na ljudskoj razini civilizacijskoj, a kamoli kršćanskoj, kad ne bismo imali i gajili osjećaje zahvalnosti prema našim braniteljima, svima, poglavito prema pokojnim preminulim braniteljima. Što im možemo ponuditi u ovome trenutku, to su naše molitve. Zagovorna crkva Svete Mati Slobode izgrađena je kao spomen hrvatskoj slobodi i samostalnosti, a u njoj su ugravirana imena svih poginulih u Domovinskom ratu. Upravo na ovom mjestu danas su se okupili njihovi suborci, kolege, prijatelji i obitelji kako bi im odali zahvalnost i počast. Vjerujte da je puno emocija. Današnji dan, dušni dan, prisjećamo se svih naših kolega, prijatelja, suboraca koji su poginuli, dali svoje živote za slobodu svoga naroda, svoje domovine, ove naše najljepše domovine, ja bih rekao. I to je uvijek prilika da ih se sjetimo, da im zahvalimo i da nikad ne zaboravimo tu njihovu žrtvu i naravno da budemo zahvalni i da poštujemo i njihove obitelji. Tako da, evo, puno emocija, meni je drago da se tradicionalno ova misa održava i ja vjerujem da će tako biti i u buduće i da ih zaista nećemo nikad zaboraviti. Vojni biskup monsignor Bogdan naglašava važnost da se naraštajima koji dolaze ispriča prava istina o ratu za domovinu, kako bi na taj način spomen na braniteljsku žrtvu vječno živio. U svijesti svih naraštaja koji dolaze i oni koji su rođeni u ratu i koji su rođeni poslije rata, trebao bi spomen na naše branitelje i domovinu i Domovinski rat, trebao bi biti prožet u svim školskim programima, od dječjih vrtića, osnovnog školovanja, srednjoškolskog školovanja, također i fakultetskoga. Za sve poginule hrvatske branitelje, neka im je vječna slava i hvala.